dobrodošli na maturalnu zabavu 61. naraštaja maturanata Širokobriješke gimnazije. Evo ovdje smo se okupili da bismo ispratili još jednu generaciju naših dobrih i vrlih učenika koji će danas, sutra, ili točnije za nekih mjesec dana, krenuti u svijet odraslih i krenuti u mnogo ozbiljniji svijet nego što je ovaj danas. Oni su tu, danas ih gledamo odrasle, sjećamo ih se prije 4 godine, kad su došli kao djeca, dječica, curice i momci. Ja se nadam da smo mi, njihovi profesori, vjeroučitelji i svi što smo radili s njima zajedno sa njihovim roditeljima, učinili dosta, učinili mnogo, da ih evo danas, njih 179, pripremimo za novi svijet. Iza njih i u ovoj generaciji mnogo sjajnih učenika, u ovoj generaciji je 21 učenik oslobođen mature, 51 je odličan učenik, 75 je vrlo dobrih, 18 je dobrih učenik. Srednja njihova ocjena je 3,63. U ovom naraštaju je 58 momaka i 121 cura. Dominacija ženske populacije u ovom sustavu obrazovanja je vidljiva i ne samo u učionici, nego i u zbornici. I mi smo profesori manjina, podržite nas. U ovoj generaciji je bilo mnogo učenika koji su se istaknuli svojim znanjima, vještinama, umijećima i sposobnostima. Iskazali su se u nastavnim i vannastavnim aktivnostima. Dužnost mi je kao ravnatelj da ovdje pred vama, pred ne samo učenicima i njihovim roditeljima, nego svima okupljenima, kažem nekoliko riječi o uspjesima koje su postigli. Naša 4 učenika na natjecanju, federalnom natjecanju iz matematike, su osvojila 3 prva mjesta i 1 drugo, što nije pošlo ni jednoj srednjoj školi od kad traju ta natjecanja. Bili smo prvi na kvizu općeg znanja. Bili smo 4. u Zagrebu na svehrvatskom natjecanju Lijepom našom u konkurenciji 452 škole iz Hrvatske i 52 izvan Hrvatske. Natjecali smo se u modeliranju mostova, bili smo 3. na regionalnom natjecanju, premda znate da gimnazijalcima to nije struka. Spelling Bee, Deutsche Sprach, diplom, također smo pokazali iznimnu razinu znanja, 19% veća razina znanja od prosjeka Bosne i Hercegovine. Ponos domovine, sve hrvatsko natjecanje. Nedavno smo imali i provjeru znanja 15-godišnjaka, probno jedno testiranje, sljedeće godine će biti glavno testiranje, gdje će naša škola biti predstavljena kao dio projekta koji predstavlja državu i vidjet će se koja je snaga, ali kažem sljedeće godine, u znanju, vještinama i sposobnostima ovih učenika. Među ovim momcima i curama, rekao sam, ima sjajnih učenika, učenica i pred njima će biti zavidna karijera. Ja se nadam da ćemo svi uložiti mnogo ili truda, ne samo njihovi roditelji, nego i svi ostali, da oni danas, sutra, ne samo završe svoje škole, a uvjeren sam da hoće, i da ne čekaju na zavodima za zapošljavanje, već da im širom otvorimo vrata i svojim gestama, postupcima, ja bih rekao većim honorarom i honoriranjem, primoramo ih na određeni način, na taj način, kroz ljudski odnos i dostojanstvo, da oni ostanu ovdje i budu dio nas. Ne da ih prizivamo i pozivamo, dođite, vratite se, mi vas čekamo. Ne dozvolimo ih da oni odu. Dragi maturanti, ja vam s ovog mjesta želim puno uspjeha. Želim da odete u svijet spremni. Ja se nadam da smo dali, mi profesori vaši, dosta truda u vašem sazrijevanju i obrazovanju. Budite nam pozitivni korektiv za ono što nismo dobro uradili, a vjerojatno je bilo i toga, ali mislim i složit ćete se s nama da je bilo mnogo, mnogo onog dobrog. Gimnazija je i s vama ostala, ako ne najbolja, ja mislim da je, najbolja srednjoškolska škola, srednjoškolska ustanova na ovim prostorima. Hvala vam i živjeli.
Dobar dan, dragi Cilokomlježani, dragi prvogledu maturanti, jer vi ste večeras najvažniji u Cilokomlježu. I to zaslužujete. Svakako pozdravit ću ovdje i roditelje. Evo ja sam večeras ovdje i u ulozi i roditelja i gradonačelnika, a dali smo i mi svoj doprinos da vi budete to što jeste i nadamo se da ćete opravdati sve ono što je u vas uloženo. A evo ovom prilikom ću pozdraviti svakako i profesore, evo, ravnatelj je govorio i svakako da profesori su vrlo značajan segment i ljudi koji odgajaju djecu možda u najkritičnijem onom periodu kad se, evo, formira karakter ljudi. A o uspjesima Cilokomlježana ne treba puno govoriti, kroz povijest smo pokazali i dokazali da smo se znali boriti i izboriti za opstojnost na ovim prostorima i za dobro svi u nas u Cilokomlježu. Ja ne sumnjam nimalo da će ove mlade generacije i pored svih ovih danas pesimizma, kritike, pa i opravdanih i često puta i neopravdanih, jedne složene političke situacije na ovim prostorima u kojim živimo, ali evo, u prostorima gdje mi na neki način, mogu slobodno reći Hrvati, odlučujemo i gdje smo u većini, stvorili smo koliko toliko bolje uvjete za ovaj opstanak o kojem puno govorimo. Ja sam uvjeren da će u Cilokomlježu biti tih radnih mjesta, evo, pratim već godinama kao načelnik i gradonačelnik. Ipak se nekako poslije tih studija ljudi negdje smjeste. Odlaze se, odavde se odlazilo iz Hercegovine prije 100 godina i po Americi i po cijeloj Europi, ali evo, i pored toga, kako kažu, cijeli svijet naselili, a mi nas još ima i to je svakako garancija da će činjenica koja govori da ćemo i u buduće znati stvoriti uvjete. A vi mladi danas imate bolju startnu poziciju nego što smo mi imali. Ja se nadam da ćete je znati i iskoristiti i da ćete uraditi i stvoriti još bolje uvjete ovdje u Širokom Brijegu. A evo Široki Brijeg po statistici i pokazateljima ekonomskim čini mi se da dosta dobro stoji u odnosu na okruženje. A na vama je sad da nastavite. Vi ste sad napunili 18 godina, stekli ste prava sva, ali s tim pravima trebate imati i osjetiti i obveze prema sebi i prema nama i prema svom gradu i prema narodu, svom narodu. Ja vam u to ime želim svima uspjeha, da uspijete u svojim planovima i da završete fakultete i da ostanete ovdje u Širokom Brijegu. Tvrdim vam, nigdje nećete naći ljepše za život kao što je ovdje u nas u Hercegovini i u svom rodnom Zavičaju. Živjeli i hvala. Hvala ministre Marija. Evo, u ime vaših profesora i bratara za Širokog Brijega želim vam danas čestitati i vama i vašim roditeljima koji su vas dopratili do ovoga radosnoga trenutka koji je sigurno jedna prekretnica u vašemu životu. Dragi roditelji, na vama je da uvijek pratite svoju djecu i naravno najviše da se za njih molite Bogu da ostanu na dobru put. A dragi maturanti, vi učite na primjer Isusa Krista koji je svoj život davao za vrijedne i dobre stvari, koji se trudio da svakoga čovjeka pozove na istinu, na dobro, na ljubav i po tim pravilima živite i Bog će vas sigurno blagosloviti. Takav blagoslov Boga vam danas želim, da u svakome trenutku svoga života se sjetite tko ste i što ste i da se sjetite koje su one prave stvari za koje se isplati davati svoj život svakoga dana. Hvala. Učenik ili bolje reći učenica generacije je u konkurenciji 21 maturanta oslobođena mature, a njih je ne znam koliko imalo prosjek 5.00,
I prvi put smo po našem pravilniku imali učenicu koja je prešla famoznu granicu broj 200 po broju bodova, ali je i konkurencija iza nje bila jako velika, tako da bilo tko od ovih, ne samo ovi koji su bili u najužoj konkurenciji, njih četvero, petero, nego i ovih 21 je moglo biti učenik ili učenica kao što je ovaj put generacije. Učenica 61. naraštaja maturanata Širokobriješke gimnazije je Anđela Spajić, 4A. Našoj Anđeli pripada i nagrada Zlatnik gimnazije fra Dominika Mandića. I ja još čestitam i uručio i nek je podsjećao. Anđeli pripada i diploma, isto tako u znak sjećanja na ovdje, na gimnaziju, na učenicu generacije i sve ono što je u ovoj školi doživjela. Evo, sad bih se ja trebala obratiti svima vama ovdje okupljenima, reći nešto. U prvom redu pozdravljam sve koji smo se večeras ovdje okupili, drage naše profesore, roditelje, svoje kolege, učenike i sve one koji su se okupili da nam uveličaju ovu inako toliko važnu večer za nas. Želim se svima od srca srdačno zahvaliti koji su me ne samo kroz ove 4 godine, nego kroz čitavo moje školovanje podupirali, pomagali mi i na kraju krajeva pomogli mi da ostvarim ovo što sam ostvarila. U prvom redu hvala dragom Bogu koji mi je omogućio i dao sve uvjete da postignem ovo. Dalje, hvala mojim roditeljima koji su me uvijek podupirali i pomagali mi, mojoj sestri, mojoj široj obitelji, užoj obitelji, svima koji su mi pružali podršku od rođenja pa evo sada do sad i posebno hvala mojim prijateljima koji su me također podupirali i uvijek bili tu što je god zatrebalo i svim osobama općenito koje su me motivirale tijekom čitavog mog života, tako i školovanja. I želim da nam svima ovdje okupljenima, posebno nama maturantima, ova večer prođe što bolje, da ostane u što ljepšem sjećanju i da ostane jedna od onih uspomena kojih ćemo se sjećati i pričati ih svojim unucima, ako Bog da, jednog dana. Hvala svima. Večeras imamo jednu zanimljivu i velikodušnu prigodu. Naime, gospođa Francis Pavković, širokobriješka nevjesta iz Kanade, u spomen na svog pokojnog muža Pašku, koji je bio učenik gimnazije fra Dominika Mandića, želi darovati učeniku generacije određen novčani iznos. Ravnatelj će reći nešto o zakladi Paškin zavjet. Dakle, prije godinu dana upoznao sam gospođu Frances Pavković, Kanađanku hrvatskih korijena, čiji je muž Paško Pavković je završio gimnaziju 1961. godine i nakon toga otišao studirati i završio fakultet, zapravo veterinarski fakultet u Zagrebu i otišao živjeti i raditi u Kanadu gdje je upoznao svoju gospođu. Paško je dolazio često u Široki Brijeg, ali nije baš imao prigodu nazočiti proslavi obljetnica svoje mature, da bi bio zajedno sa svojim nekadašnjim kolegama. 2011. godine prvi put je došao na 50
godina mature i susreo je svoje kolege, žive, a među njima jedan je i među nama večeras ovdje, to je profesor Andrija Zeljko, pozdravite ga. I znali bi se susresti nakon toga i riječi i emocije koje su tada doživjeli i ostali su zapamćeni ili upamćeni, zapisani i te svoje emocije on je prenio na svoju suprugu Frances, no nažalost bolest ga je shrvala i prije 2 godine on je umro. Međutim, njegova gospođa Frances i njen sin Marko, njihov sin Marko, izrazili su želju da potpomognu ili stipendiraju najdarovitije učenike Širokobriješke gimnazije i srednje strukovne škole i formirali su zakladu koja se zove Paški zavjet i odlučili svake godine potpomoći najboljeg učenika jedne i druge škole. Frances nije žalila ni truda ni vremena, evo da nam stigne ovih dana iz Kanade i da bude večeras nazočna s vama i da podijeli nekakve emocije, razmišljanja zajedno sa ovdje svojim Širokobriježanima, jer ona je, rekao sam, Kanađanka hrvatskih korijena, a njeni su roditelji iz Krašića, njen otac je išao u školu sa kardinalom Stepincem. Dakle, veliki trud i velika želja, a ja bih rekao prije svega velika ljubav, da se dođe ovdje u Široki Brijeg i da se podijeli nešto s vama. Ja joj se iskreno zahvaljujem ispred gimnazije Fra Dominika Mandića, učenika i svih djelatnika. Gospođa Frances, želi vam se obratiti. Dragi naši, velika mi je čast biti s vama da bi po prvi puta nagradila stipendiju imenom Paškin zavjet u počast mog pokojnog supruga Paška Pavković. Kad god bi se vraćali u Pašku rodnu Hercegovinu da bi posjetili rodbinu i prijatelje, Pašku bi uvijek posjetio i svoju bivšu gimnaziju koju je doživljavao kao dio svoje šire familije. Posebno mu je bilo drago biti prisutan na susretu s bivšim kolegama i prijateljima prigodom 50. godišnjice mature, da bi zajedno podijelili sjećanje i uspomene na studentske dane. Paško je uvijek bio svjestan potreba drugih, te je rado pomagao koliko je mogao. On nikad nije zaboravio svoje hrvatske korijenje, svoju familiju. Sa sinom Markom smo odlučili založiti ovu stipendiju kao izraz počasti njegovom zavjetu. Stoga posebno mi je večeras zadovoljstvo čestitati svim maturantima te nagraditi po prvi put stipendiju Paškin zavjet Anđeli Spajić. Zahvaljujemo gospođi Frances, a molim vas da pozdravite pljeskom ovaj velikodušni čin. Slika gimnazije koju je pohađao njen muž, najbolji je dar za gospođu Frances Pavković. Hvala joj.